Pedagogica u javnoj predškolskoj ustanovi Đine Vrbice Danijela Kandić-Anđelić je kazala da je u cilju prilagođavanja obrazovnih programa različitim razvojnim potrebama djece ključni korak primjena individualizovanog pristupa. Za djecu sa posebnim obrazovnim potrebama izrađuju se specijalni individualni razvojni obrazovni programi. On podrazumijeva redovnu razvojnu procjenu svakog djeteta ponaosob, a ta razvojna procjena djeteta nam omogućava da identifikujemo djetetove jače strane kao i ona područja u kojima je potrebna dodatna stručna podrška. Pedagogica Irena Vujošević je kazala da je za djecu sa posebnim obrazovnim potrebama neophodno prilagoditi obrazovni program kako bi se osigurao njihov optimalan razvoj i učenje. Prilagođavanje obrazovnog programa utvrđuje se kroz individualno razvojni obrazovni program, odnosno IROP. To je u stvari dokument koji se radi pojedinačno za svako dijete u kojem se postavljaju kako obrazovni, tako i razvojni ciljevi. Cilj ovih programa je da se podstaknu očuvani potencijali djece sa teškoćama u razvoju. Cilj inkluzije nije samo omogućiti djeci pristup obrazovanju, već i promovisati njihovu socijalizaciju i prihvatanje različitosti.